dubokoj starosti u općini Krašić, zahvaljujući programu zbrinjavanja starijih i nemoćnih Zaželi, donosi zadovoljstvo brigom o ljudima pozne životne dobe. Jedna od takvih je i obitelj Stepinac u Brezariću, koja bi zbog starosti teško zadovoljavala svoje životne potrebe, od nabave živežnih namirnica, pospremanja i drugog. Zato programu Zaželi najviša ocjena. Više od 5, ja ne znam kak bi ja. Ja sam imala raka dojke, to sam odstranila, to je dosta prilično prešlo, ali sam imala i sklerozu kičme koja je jako teško i još nije ni danas prošla. Što vam zapravo fali? Društvo, sami smo po čitave dane, jedino kaj treza dojde. I program pomoći starijima i nemoćnima Zaželi, kojega za općinu Krašić ostvaruju na terenu geronto domaćice Gradskog društva Crvenog križa Jastrebarskog, financira se iz Europskog socijalnog fonda. Evo, već 2 godine uspješno se provodi na području naše općine program Zaželi i ja se mogu tu zahvaliti na korektnoj suradnji Crveni križ Jastrebarsko, s kojim smo kao općina partner u provođenju toga programa. Za područje naše općine imamo 5 ženskih osoba, teže zaposlivi, koje su zaposlene kroz taj program i imaju sigurno još godinu dana posao i obilaze, evo, nažalost, stare i nemoćne kojih ima dosta i sve više, jer mladi su ili otišli u grad i žive u gradu pa dolaze rijetko i samo vikendom ih posjetiti, ili se radi o obiteljima samačkima, evo, koji nemaju nikoga, pa su ti starci osuđeni da budu sami u svojim kućama, u svojim imanjima, pa im je ovaj obilazak 2-3 puta tjedno kad te gospođe dođu, obiđu ih, malo se s njima porazgovaraju, podruže, nalože im, očiste malo kuće, sobe, kuhinje. Evo, ja mislim da je to iznimno vrijedno, važno i da moramo već sad razmišljati da taj program se nastavi i dalje, da pače da ga malo možda još i pojačamo, nadopunimo, jer je iznimno važan i bitan. I evo, i sad uslijed i uoči dolaska Božićnih i Novogodišnjih blagdana opet smo u suradnji s Crvenim križem, tu se zahvaljujem i Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Krašić, koji su se uključili, obišli te sve stare i nemoćne i podijelili im pakete prigodne, evo, sa hranom, sa nužnim potrepštinama i na taj način ih također malo razveselili i evo, obišli. Vjerujem, evo, da zajedno sa Crvenim križem, zajedno sa nadležnim ministarstvom ćemo moći i nadalje pružiti, ja bih rekao, i nadam se da ćemo moći i kvalitetnije nego što je to bilo do sad, skrb tim starima i nemoćnima. Ja bih volio da imamo još koju osobu više zaposlenu na tom programu i da se, evo, još kvalitetnije obilaze ti ljudi. Ima jedan dio onih koji se sad kroz informiranje javljaju i htjeli bi da se i oni uključuju u taj program i da te još dodatne starije osobe koji možda nisu toliko nemoćni kao ovi koji se obilaze, ali koji bi htjeli i baš traže nas kao općinu da ih se uključi i da ih se stavi u program i da i njih obilaze te osobe, te gospođe koje idu po našim selima i da ih, evo, malo pomognu, da ih malo okrijepe i da ih malo razvesele svojim dolaskom. Za Božić i Novu godinu bit će podijeljeno i 150 paketa humanitarne pomoći u hrani i različitim kućnim potrepštinama krašićancima u potrebi. I kao i svake godine organiziramo podjelu paketa hrane povodom Božića. Podjelu hrane vršit ćemo na području grada Jastrebarskog i 4 općine, to su općina Žumberak, Krašić, Klinča, Selo i Pisarovina. Podijelit ćemo pakete za otprilike 110 obitelji, to će biti otprilike 150 paketa. U sklopu projekta za sretnije dječje blagdane podijelit ćemo i bonove, poklon bonove u jednom trgovačkom lancu vrijednosti 100 kuna za 89 djece mlađe od 18 godina. Ove godine u podjeli paketa humanitarne pomoći pomagalo je i Dobrovoljno vatrogasno društvo Krašić.